Da li je dozvoljeno dati sinu ime Arijan? Arijan. Ovo ime u arapskom jeziku sa ajnom Arijan ili Urijan ima malo loše značenje. To je osoba koja nema na sebi odjeći. Ali ovako kako se izgovara na bosanskom jeziku Arijan, Arijan sa a, bez ajna, Arijan, znači čak u arapskom jeziku navodi da ima lijepo značenje u indijskom jeziku, da to znači kao častan, ponosan, karizmičan insan, tako da u našem jeziku, u našem podneblju ne vidim ništa loše da se djetetu da ime Arijan. Da se da ime Arijan, znači da se piše, ako bi već neko pisao ga na arapskom, da se piše sa dugo a ne sa ajnom. Već da se piše sa elifom, znači dugo a Arijan, a ne Arijan ili Urijan, gdje dobiva u arapskom jeziku drugo značenje, ali u bosanskom jeziku ne vidim ništa loše da se djetetu da ovo ime.